Evo, dobar dan svima. Dakle, petak, nešto malo prije 12 sati, 2 HDZ-ova zastupnika, 2 zastupnika vladajuće većine u Hrvatskom saboru brane prijedlog zakona, dakle, koji bi trebao pomoći u većoj dostupnosti informacija, što je jedan od osnovnih alata u borbi protiv korupcije. Moje kolege, znači Marija Selak Raspudić i Marin Miletić su detaljno iznijeli probleme ovog prijedloga zakona, ali i naše prijedloge koje mi tražimo u ovoj našoj raspravi, u našem prijedlogu zakona, gdje zapravo želimo ojačati ulogu povjerenika za informiranje, dati mu mogućnost neposrednog izricanja kazni, ali kolega Miletić je govorio o jednom važnom aspektu, dakle nije bitan samo zakonodavni okvir, bitno je i kako povjerenik za informiranje koristi taj zakonodavni okvir. A ja mislim, evo tu je povjerenik za informiranje Pičuljan, da on to ne koristi. Mi smo ga upozorili na to na Antikorupcijskom vijeću, on je tu rekao da će biti aktivan u javnosti. Evo prošlo je nekoliko mjeseci, ja ga ni čuo ni vidio nisam. I danas je tamo malo sakriven. Ja bih volio da izađe na svjetlo, ne ovdje samo u hrvatskoj sabornici, nego u javnosti, da počne govoriti o onim slučajevima gdje imamo situaciju da se određene informacije prikrivaju. O nekima su kolege zastupnici govorili ovaj put u Finsku, ja često govorim o ovoj situaciji u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, gdje nisu samo putni nalozi proglašeni državnom tajnom, nego i cjelokupno izvješće inspektorata Ministarstva vanjskih i europskih poslova. I nešto o tom postupanju s tajnim podacima mislim da je dobro da kažem. Dakle, ti problemi povezani s klasificiranim podacima većim dijelom su posljedica pogrešne primjene i provedbe Zakona o tajnosti podataka. Naime, u tom zakonu propisane su pretpostavke koje se moraju ispuniti da bi neki podatak se uopće klasificirao kao tajni podatak. Propisani su rokovi tajnosti, odnosno rokovi za dostupnost podataka, a propisane su i procedure po kojima su sva tijela javne vlasti koja su vlasnici tajnih podataka obvezna periodično provoditi procjenu treba li određeni podatak koji je proglašen tajnom deklasificirati. Što nam se događa u praksi? U praksi previše često se nekom od oznaka tajnosti označavaju podaci koji uopće ne bi smjeli biti tajni. Tako imamo i ovaj slučaj iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova gdje su obični putni nalozi proglašeni državnom tajnom, dakle nekakve službenice u našoj diplomaciji. Tako to nažalost funkcionira i osim toga jednom kad se podaci proglase tajnim, rijetka su tijela koja provode po zakonu obaveznu periodičnu procjenu treba li neki podatak ostati tajna ili se može deklasificirati. To rezultira time da nakon što proteknu rokovi za tajnost podataka, ti podaci nastavljaju u praksi i dalje biti tajni, pa nam se događaju apsurdne situacije da takvi nikad deklasificirani podaci se čuvaju u desetljećima, pa se čak i predaju u arhive. I u arhivima zapravo oni ne znaju što s tim podacima, mogu li korisnicima arhiva učiniti dostupnima. I ja bih ovdje podsjetio, u Hrvatskom saboru je sramotno da nitko, evo prošlo je nekoliko dana od toga, nitko o tome nije progovorio. Odbor za vanjsku politiku Europskog parlamenta je obvezao, odnosno poslao jednu preporuku svim vladama sa područja ovih zemalja koje su izašle iz komunizma da otvore arhive UDBE i KOS-a, da deklasificiraju sve te podatke. Podsjećam vas da je MOST ovdje predložio zakon, svi ste ga jednoglasno podržali, da se ti arhivi otvore, bili su ukupno otvoreni godinu dana kada je HDZ, nakon što je izašao jedan dosje u kojem je zapravo smo došli do saznanja da je jedan od naših ustavotvoraca Vladimir Šeks bio operativna veza UDBE pod kodnim imenom Kolega, HDZ je predložio novi zakon kojim su ti arhivi zatvoreni. Evo pozivam vas sve na zajedničku akciju, Klub MOST-a će to inicirati da arhive, dakle UDBE i KOS-a konačno otvorimo i da se ne mogu ovakve stvari, ovakav kriminal skrivati iza oznaka državne tajne.
Prva